u vrhunskom sportu sportaš mora imati ono nešto. Ono što mu ne može dati ni trener, ni klub, pa čak ni obitelj. A primjer je ovog gnijezda od 5 ptića gdje je jedan potpuno drugačiji i gdje on zapravo riskira, hrabar je. Razlika u ovoj usporedbi je jedino to što on zapravo riskira puno više životom nego vrhunski sportaš. Iako brzi spust, nizbrdicu, pa i neki sportovi zahtijevaju ogroman rizik na koji moraju preuzeti vrhunski sportaši i to je upravo ona caka, inače bi svi uspjeli. Idemo kući. A on bi van. Ajmo doma. Ajmo unutra. Dole su ti braća. Ne! Ostani doma! A mi, hvala Bogu, više ne moramo ostati doma, nego moramo ostati odgovorni.